Ovo je naravno izvan teme, izbori su aktualni, pa reći ću ovako. Puno važnije je postaviti pitanje kako uopće se te vladajuće strukture drznu opet nuditi hrvatskim građanima. Dakle, sama činjenica da se HDZ, SDP u svo ovo činjenično stanje i njihovi pomagači nude i traže povjerenje građana jest čisti bezobrazluk. Platežna moć hrvatskih građana je na dnu u Europskoj uniji. Cijene su nam više nego u Njemačkoj i Danskoj, gdje su plaće dvostruko, trostruko i četvorostruko više nego što su u Hrvatskoj. I onda se ti klanovi, HDZ, SDP, HNS, SDSS, Domovinski pokret, Možemo, SDP, SDP i ne znam koje već stranke, njihovi pomagači jesu i koji se najizmjenično izmjenjuju na pozicijama moći kako bi nastavili korupcionaški način funkcioniranja, oni se imaju drskosti i bezobrazluga pojaviti opet i tražiti mandat. To je, ja mislim, ključno pitanje vezano uz sastavljanje liste i općenito njihovo pojavljivanje na sljedećim izborima. Koji je vaš plan za izbore, u kojem obliku, pretpostavljam da ćete ići na izbore, u kojem obliku, s kim, samostalno, kao neovisna kandidatkinja, u kojoj izbornoj jedinici? Odlučnost i pravednost izlazi na sve izborne jedinice i na sve izbore koji će biti i koji će slijediti u Hrvatskoj. Kao što sam rekla i u ovoj konferenciji za medije, jasno je koji je naš plan. Odlučni smo uvesti pravednost u Hrvatsku, uredit ćemo Hrvatsku. Molim lijepo. Koliko nakon izbora dobijete mandat u Saboru ili koliko vas iz HDZ-a pozovu da budete dio vladajuće većine koju ćete ne prihvatiti? Nije samo pitanje HDZ-a. Ponovit ću. HDZ, SDP, HNS, SDSS, razni Čačići, Linići, Možemovci, Domovinski pokreti i nastavite vi sami niz pomagača vladajućih struktura u zadnjih 20 i nešto godina, čiji je rad rezultirao time da je 500.000 hrvatskih građana pobjeglo iz Hrvatske. Naravno da odlučnost i pravednost nikada, pa ni tada, neće surađivati s takvim strukturama, ni pojedinačno s jednom od njih, ni u kolektivu. Jedino što možemo obećati je da ćemo odgovorni za sva postupanja u zadnjih 25 godina, kada dobijemo i ako dobijemo povjerenje građana, da ćemo ih i procesuirati i maknuti sa političke scene. Pa vjerojatno u prvoj, ali evo, nismo još o tome donijeli odluke.